terariji u posljednje vrijeme postali su sve popularniji. Poznati su po tome da biljke mogu u njima rasti mjesecima, pa čak i godinama, a da se uopće ne brinete o njima. Zato ćemo vas u ovoj vrtlarskoj radionici by Pevex voditi korak po korak kako izraditi vlastiti zatvoreni i otvoreni terarij i tako biljno carstvo pretvoriti u vlastito remek djelo. Odmah na početku trebamo razjasniti pojam otvorenog i zatvorenog terarija. Osim u teglama, odnosno ovakvim staklenim posudama, razlika je u biljkama koje se sade. Kod otvorenog tipa terarija sade se kaktusi i sukulenti, odnosno biljke koje ne zahtijevaju pretjeranu brigu i zalijevanje, odnosno višak vlage, a kod zatvorenog, recimo ovakav primjer posude, sade se biljke koje zahtijevaju više vlage, odnosno konstantno zalijevanje. I one se zapravo zatvaraju s nekom vrstom pokrivala kako bi same u sebi zadržavale vlagu. Pa krenimo sad u izradu. Bez obzira na vrstu terarija, biljkama je potrebno osigurati na dnu drenažni sloj. To možete napraviti uz pomoć ukrasnih kamenčića ili jednostavno grubljeg pijeska. Ja ću koristiti ove ukrasne kamenčiće u ovom zatvorenom terariju. Kako zemlja koju ću postaviti u ovu posudu ne bi bila ispremiješana sa ovim drenažnim slojem, postavit ću nježan sloj mekanog pamuka i samim time spriječiti prolaz tla kroz kamenčiće. Pritom moram pripaziti da se ta tkanina ne vidi i ne nagrđuje cijelu sliku. Ovisno o biljkama koje sadite u terariju, takvu zemlju i koristite. Tako ću za ovaj zatvoreni terarij saditi ovu fitoniju, a za nju mi je potrebno humusno tlo koje zadržava dosta vlage. Mišljenja sam da svaki terarij nije dovoljno samo posaditi. Treba zapravo unijeti i malo sebe u cijelu priču. Zato ću u ovaj zatvoreni terarij dodati još nekoliko detalja. I na kraju izrade ovog otvorenog terarija lagano ću se poprskati kako bi biljci osigurala vlagu. I zatvoriti ga. To je to, sad idemo na slaganje otvorenog terarija. Kod otvorenog terarija također ću napraviti drenažni sloj. Kao i kod zatvorenog terarija i kod otvorenog ću staviti ovaj nježni filc kako bi spriječila zapravo da tlo prodre kroz drenažni sloj. Kod otvorene vrste terarija koristit ću malo drugačiju mješavinu supstrata za sadnju, s obzirom da sadim sukulente. Tako ću u mješavinu supstrata za kaktuse staviti još malo sitnog zeolita. S obzirom da mi nisu potrebne velike količine supstrata jer ću saditi izuzetno male biljčice, postavit ću još jedan drenažni sloj nježnijeg pijeska i tek unutar same površine postavit ću supstrat.
bez detalja ne bi to bilo to. Evo i mi smo svoje terarije završili. A vi bez obzira kupite li gotovi ili napravite vlastiti, sigurni smo da ćete uljepšati svoj životni prostor.